only one intention in the Dutch-European region. Je li i na neki način službeno otvorene konferencije? Prije svega želim čestitati svima koji će danas biti nagrađeni na ovoj konferenciji iz više razloga. Jedan od važnih razloga je da je javno zdravstvo pokazalo se kao jedna vrlo važna grana medicine, osobito u razdoblju nakon pandemije. Tijekom pandemije mi smo vidjeli koliko je važno da naš zdravstveni sustav je organiziran i da on ima svoje razine organizacije, što je zapravo pomoglo boljem nošenju sa samom pandemijom. S druge strane, imali smo situaciju da je cijeli svijet bio paraliziran, no zahvaljujući ipak odzivu svih razina vlasti, uspjeli smo se nositi sa pandemijom na način da je pandemija prošla koliko toliko bezbolno, odnosno povoljnije po naše stanovništvo. No, znajući da pandemija je sada prošla, odnosno iako COVID-a i danas ima, imamo ipak jedno normalno funkcioniranje u društvu. Pred nama su novi društveni izazovi koji su globalni i ti globalni izazovi zapravo najbolje pokazuju da će biti ovaj jedan društveni vrtlog koji se događa u cijelom svijetu novi trenutak kada će sigurno javno zdravstvo morati biti osnaženo, bolje organizirano, bolje kapacitirano i na taj način zapravo pružiti odgovore za sve ono što nam je bilo u osnovi problem u prošlom razdoblju, a nadamo se da u budućnosti ćemo ga riješiti na puno kvalitetniji način. Vidjet ćemo gdje smo kad je u pitanju javno zdravlje u proteklih 100 godina. Sve ono što je obilježilo kroz ovih 100 godina, znači zdravlje, da izvučemo neke pouke, da izvučemo neka iskustva, a da vidimo gdje smo danas, odnosno gdje smo je šta nam je činiti kad je pitanje javno zdravlje u budući. Danas i sutra o sveme tome ovdje će u ovom hotelu i u ovoj dvorani najeminentniji stručnjaci iz oblasti javnog zdravlja. Mi u Bosni i Hercegovini se možemo sa radošću da kažemo da smo pobijedili mnoge zarazne i nezarazne prijetnje narodu. Velim da su vjerovatno još veći izazovi pred javnim zdravstvom, više nego ikada, i ti izazovi su globalnog karaktera i oni čine da se javno zdravstvo ujedinjuje i zajedno napreduje. Populacijski fond UN-a ima za cilj da unaprijedi odgovor na sve potrebe javnog zdravstva širom svijeta u kontekstu seksualnog i reproduktivnog zdravlja. Kada kažemo seksualno i reproduktivno zdravlje, zapravo mislimo na sve djevojčice i sve dječake od perioda adolescencije, naravno do kraja života, ali i prije svega na trudnice, porodilje i mlade majke. Ono na što smo mi posebno ponosni jeste program, tekući program HPV vakcinacije na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine, koji predstavlja kamen temeljac za odgovor na rastuću potrebu prevencije i rane dijagnostike u kontekstu raka vrata maternice, ali svakako ćemo u narednom periodu nastaviti da radimo na prevenciji i zaštiti svih žena koje obole od raka dojke. Izuzetno smo srećni i ponosni na naše rezultate koje smo postigli u saradnji sa Federalnim ministarstvom zdravstva i iskreno se nadamo da ćemo i u narednih 100 godina doprinijeti visoko kvalitetnom i pravovremenom odgovoru javnozdravstvenog sektora u oblasti seksualnog i reproduktivnog zdravlja.